krucifiksini adventski vijenci, obitelj za obitelj, naziv je humanitarne akcije koju organiziraju sestre Družbe Presvetog srca Isusova u Rijeci. Akcija se provodi u dječjem vrtiću Nazaret kojega vode sestre ove jedine riječke autohtone družbe. Riječ je o radionicama izrade adventskih vijenaca u kojima sudjeluju djeca sa svojim roditeljima, a koje imaju i vrlo plemeniti cilj. Zašto krucifiksa, zašto ova dob, zašto predškolska radionica, zašto dječji vrtić? Majka krucifiksa je svoje poslanje upravo započela s tom dobi u Rijeci davne 1895. godine. Njezino poslanje, njezin rad sa tom djecom nije bilo samo zadovoljiti njihove potrebne osnove za hranom, odjećom i za smještajem, nego u jednakoj mjeri i odgoj i obrazovanje. Svakako odgoj u vjeri, ali i obrazovanje. Mi njezine nasljednice i danas djelujemo i želimo njezino poslanje, njezinu karizmu nastaviti. Naš dječji vrtić također nastoji djecu odgajati u vjeri i obrazovati ih, pružiti im svu potrebnu ljubav koju možemo dati kao ustanova. Naravno da u našem radu ne možemo i ne smo se fokusirati samo na našu djecu, nego i na njihove roditelje, odnosno na cijele obitelji. U tom smislu organizirali smo rad sa obiteljima, radionica gdje će se okupiti cijela obitelj. Cijele obitelji sa svojom djecom izrađuju adventski vijenac koji će biti mjesto okupljanja i u njihovoj obitelji, a jedan vijenac će izraditi za siromašne, zapravo za jednu siromašnu obitelj. S posebnom ljubavlju malene dječje ruke izrađuju vijence zahvaljujući kojima će nekome pomoći. To zna i malena Larisa, koju smo s mamom zatekli za stolom ispunjenim božićnim nakitom. Reci nam, zašto radiš ovaj adventski vjenčić? Da damo siromašnima. Šta si sve stavila na vjenčić? Zvijezdice, kuglice i orašiće i anđelića i svijeće male. Zabavljali se mama možda čak i više od djece? Pa da. Mama ima troje djece i najmlađi 8 mjeseci, tako da baš me veseli ovo s njom samo. Trenutak samo za nas, jel' tako? Da. Eto. Možete nam reći ukratko što općenito mislite o ovakvoj jednoj inicijativi? Pa trebalo bi biti puno više takvih stvari, da se pomaže drugima, jer uvijek postoji netko koji je u većoj potrebi od nas. Tako da jako lijepo i podržavam to u svakom slučaju. Ova humanitarna akcija odvija se i u okviru obilježavanja 100. obljetnice preminuća utemeljiteljice Družbe Presvetog srca Isusova, službenice Božje Marije Krucifikse Kozulić. Proslava je započela 29. rujna i bit će zaključena istoga dana iduće godine, a ispunjena aktivnostima u kojima će se javnost upoznati s karizmom i djelovanjem riječke majke. Krucifiksini adventski vijenci, obitelj za obitelj, uskoro će se distribuirati u nekoliko riječkih župa. Možda su ih radile malene ruke, ali s velikim srcem za siromašne.